Pozdrav dragi ljudi, ja sam Ivan iz Centra svijesti i evo sada bih volio vas voditi kroz jedan proces koji možete raditi ujutro da se pripremite za dan ili bilo kada kada osjećate da imate gubitak energije ili da vam treba povezanosti sa svojim izvorom. I za početak ćemo samo duboko udahnuti i izdahnuti sa jednim produženim, laganim dahom da ispustimo iz sebe svaki stres i svaku rezistenciju, odnosno otpor koji postoji u tijelu. Pa idemo jedan duboki udah. I izdah. I neka vam udah bude kraći od izdaha. Još jedan udah. I izdah. Cijeli ovaj proces ćemo izvesti na nogama, zato što je ovo proces gdje usklađujemo svoje fizičko tijelo sa energijama cijelog univerzuma. I za početak, bilo bi dobro da savijete blago koljena, znači samo da širina stopala vam je u širini ramena i zdjelica vam je podvinuta prema naprijed i na taj način ste potpuno stabilni i onda ćete ispružiti ruke prema naprijed, a dlanovi vam vise. Dakle, potpuno su opušteni, nema nikakvog otpora. I osjećate kao da su vam prsti uronjeni u ocean energije, u nekakvu tekućinu energije i osjećate zapravo sa vrhovima prstiju kako vam vrhovi prstiju bride jer su uronjeni u energiju. Koljena su blago savijena, zdjelica je podvinuta, kičma je uspravna i sada ćemo sa udahom lagano dizati ruke prema gore i s izdahom spuštati kao da nam prsti idu kroz energetsku zavjesu. I udah do visine ramena i izdah spuštamo prema dole. I udah prema gore i izdah lagano prema dole. Na ovaj način pokazujemo energiji da ona uistinu postoji, da to nije mašta našeg uma. Imamo fizičko iskustvo, eksperimentiramo s energijom. Cijelo vrijeme lagano udišemo i izdišemo. I još jednom udah. I izdah. Sada spustimo dlanove i okrenemo ih jedan prema drugome i osjećamo kako stvaramo energetsku kuglu između svojih dlanova. I cijelo vrijeme svjesno udišemo i svjesno izdišemo. I kada ste osjetili da se stvorila energetska kugla između vaših dlanova, sa udahom rastežemo, otvaramo ruke, a s izdahom ih vraćamo jedne prema drugima. Kao da imamo loptu koju rastežemo. Udah i izdah. I još jednom udah. I izdah. Udah. I izdah. I opustimo dlanove i ruke koje su nam sada opuštene sa strane od tijela. Dlanovi su okrenuti prema naprijed.
Glava je blago prema gore, kao da gledate nešto. Koljena su i dalje blago savijena, zdjelica podvinuta. I ovo se u Zenu naziva stanje primanja božanskih blagoslova, odnosno primanje darova neba. Evo, zatvorite oči. Glava je usmjerena blago prema gore, dlanovi su otvoreni, gledaju prema naprijed. I sa svakim udahom ti primaš u sebe ogromnu količinu kozmičke energije. Sa svakim izdahom puštaš da se energija slijeva niz tvoje dlanove, niz tvoje tijelo, niz noge, odlazi u zemlju i ti osjećaš čvrstu povezanost sa majkom zemljom. Osjećaš otvorenost svojih prsa, svoga srca i primaš darove neba. Cijela tvoja pažnja je u tvojim stopalima. Osjećaš energiju i uzemljenost. Sada osvještavaš blago prvu čakru energetsku, energetski centar koji se nalazi između tvojih prepona. To je tvoj zemljani centar, poveznica sa majkom zemljom. Još se naziva plemenska čakra. Osvještavaš i svoj drugi energetski centar, drugu čakru, u području ispod pupka. Tvoj emotivni centar. Udišeš u njega, izdišeš iz njega. Osvještavaš i svoj treći energetski centar, solarni pleksus. To je tvoj mentalni centar. Udišeš u njega i izdišeš iz njega. Osvještavaš srčani energetski centar u centru svojih prsa. Udahni duboko u njega i izdahni svaki otpor, svaku tenziju, svaku napetost i pusti nek sve odlazi niz tvoje ruke, niz dlanove, niz tvoje noge i stopala. Osvijesti peti energetski centar u grlu. Mjesto tvog izražavanja, komunikacije sa izvorom, komunikacije s Bogom, stvoriteljem. Osvijesti svoj šesti energetski centar u području čela.
mjesto vizije, mjesto mašte. Sedmi centar na vrhu glave. Odakle se sa fizičke razine povezuješ s visokom sviješću. Sada u svijesti osmi energetski centar pola metra iznad glave. Samo usmjeri pažnju gore. Ne trebaš ništa vizualizirati. Osvijesti deveti energetski centar u atmosferi planete Zemlje. Deseti energetski centar pored našeg sunca. Jedanaesti u centru naše galaksije. I dvanaesti u centru svemira. I sada ćeš u sebi ponoviti i obratit ćeš se svakom od tih centara. Samo u sebi kaže: dopuštam svjetlosti izvora. Da uđe kroz moju 12. čakru. I potpuno ispuni moje tijelo i um. Dopuštam svjetlost iz centra galaksije. Da uđe kroz moju 11. čakru i ispuni moje tijelo i um. Dopuštam svjetlosti sunca. Da uđe kroz moju 10. čakru i ispuni sva moja tijela i moj um. I osjeti svjetlost kako se iz centra svemira, iz centra galaksije, iz našeg sunca ulijeva kroz tvoje energetske centre. I spušta se ulazeći kroz tvoju glavu, obasjava tvoj mozak. Tvoje oči, cijelu glavu i vrat. Spušta se na ramena, na prsa i ruke. Cijela leđa, trbuh, noge, stopala,
i svjetlost dalje odlazi sve do centra planete Zemlje. Svjetlo iz izvora svemira kroz tvoje tijelo odlazi u centar planete Zemlje. Ti si donosioc svjetlosti na ovaj svijet. Ti si portal između zemlje i neba. I svi tvoji unutarnji organi sjaje zlatnom svjetlošću. Tvoje kosti, tvoja krv, tvoji mišići i koža, sve sjaje svjetlošću izvora. I samo ponovi u sebi. Dopuštam svjetlosti. Da potpuno reaktivira puni potencijal moje originalne DNK. Dopuštam punu aktivaciju. Moje ljudske DNK strukture. DNK je svjetlo. Zapisi u svjetlu. Svjetlo je znanje, ljubav je stvaranje. Svjetlo te informira, a ljubav izgrađuje. Udahni dublje nekoliko puta. Izdahni s opuštanjem. I osjeti u sebi zahvalnost za primljeno svjetlo. Slobodno se ispravi. Protrljaj dlanove i centrom dlanova prekri oči. I diši duboko. Kad se osjetiš spremnim, možeš polako otvoriti oči. Evo, s ovim bismo završili ovaj proces integracije svjetlosti i reaktivacije osnovne DNK strukture. Uživajte. Hvala vam.